Vrijedna vatrogasna oprema na prostoru ispred javne vatrogasne postrojbe grada Siska uručena je vatrogasnim zajednicama gradova i općina te samostalnim dobrovoljnim vatrogasnim društvima na području Sisačko-moslavačke županije. Nabavljena je nova oprema za županijski vatrogasni sustav i to je jedan od koraka kontinuiranog ulaganja u županijski vatrogasni sustav. Oprema je vrijednosti 72 tisuće eura koja će pomoći našim vatrogasnim zajednicama, gradskim, općinskim vatrogasnim zajednicama, ali isto tako i našim dobrovoljnim vatrogasnim društvima kako bi bili potpuno opremljeni, kvalitetno opremljeni, a s onim glavnim ciljem zaštitom našeg života, naše imovine. I vatrogasci su vrlo operativni, oni su najoperativniji dio naših operativnih snaga, dokazali su se i nažalost nakon potresa koji smo imali, zatim nakon požara, nakon poplava i na naše vatrogasce uvijek možemo računati. Ovo je jedan dio ulaganja. Ranije smo imali ulaganje u naše vatrogastvo u vrijednosti 2,7 milijuna eura prilikom nabavke opreme koja je stradala za vrijeme potresa, naglasio je župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak i nastavio. Ta se oprema financirala iz Fonda solidarnosti. Ono što nas očekuje u predstojećem razdoblju je obnova objekata koje koriste dobrovoljna vatrogasna društva i javne vatrogasne postrojbe. I ono što želim posebno istaknuti da smo mi za ovu godinu čak udvostručili proračun za našu vatrogasnu zajednicu Sisačko-moslavačke županije. Dakle, u proračunu smo predvidjeli za 2023. godinu čak 220 tisuća eura, što je dvostruko više u odnosu na godinu ranije. Oprema koju su zaprimile vatrogasne postrojbe gradova i općina te samostalna dobrovoljna vatrogasna društva nabavljena je sredstvima Ministarstva poljoprivrede, Hrvatske vatrogasne zajednice, Hrvatskih šuma i vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije. Pa evo, ovo je jedan kontinuitet nabavke nove opreme za naše vatrogasce. Oprema je značajna jer na ovaj način ćemo u nekim društvima obnoviti staru postojeću, a u nekim društvima ćemo dati novu opremu koju do sad nisu imali. Sve u cilju poboljšanja uvjeta i rada naših vatrogasaca u županiji. Konkretno radi se o najvećem broju aparata za zaštitu dišnih organa. Te komplete će dobiti sva središnja društva u našoj županiji. Također radi se o nešto tlačnih vatrogasnih cijevi, pjenila, motorne pile za drvo, imamo čizme za poplave i imamo čizme za gašenje šumskih požara. Ova godina je bila specifična jer smo imali stvari koje se inače nisu događale. Poplave, požari, nevrijeme koje smo uspješno savladali, dok je prosjek intervencija čak 3 puta veći nego što je bio proteklih godina, istaknuo je zapovjednik Paluh.